Dobar dan, pozdrav svima, dobrodošli na još jednu recenziju. Danas imamo novu navigaciju na repertoaru. Radi se o CarPuride V502 Pro model, dakle 5 inča. Zadnji put, ako se sjećate, imali smo ovu od 7 inča koju ja dan danas koristim. Pokazala mi se stvarno dobra i korisna za nekakva putovanja na koja idem. Danas smo tu da unboxamo ovaj 502. Sponzor je naravno naš CarPuride i hvala mu što nam je omogućio da testiramo još jednu navigaciju. Tako da više ja ne bi puno gnjavija. Dakle, radi se o sličnoj stvari kao i onaj 701. Međutim, ovdje dakle možemo prihvaćati pozive, biti spojeni na komunikaciju. Ima IP67 protiv prašine i protiv vode. Ostavit ću ovdje gore u linku od prošloga videa od ove druge navigacije. Bluetooth povezivost, dakle također ima i dupli Bluetooth da se možete spojiti i na komunikaciju i na mobitel, čak i sa suvozačem ako se vozite sa njim. Vrlo jednostavno za instaliranje, a to ćete vidjeti uskoro. Doduše već na motoru imamo spremno od ove prošle. Također može iPhone i Android, dakle CarPlay i ovaj, kako se zove, Android Auto, jel? Ta već aplikacija. Mislim da je vrijeme da idemo otpakirati ovo, da vidimo šta se nalazi unutra i onda ćemo namontirati na motor i naravno kao i do sad provozati i dati neko svoje mišljenje o ovome proizvodu. Znači, ovo mi se sviđa što je nekako pakiranje stvarno dobro i kvalitetno i ova kutija nije baš kao kod one jeftinije navigacije koje smo imali zadnji put i to mi odmah ulijeva nekako povjerenje. Dakle, vodonepropusna, to ćemo isto tako testirati kad budemo u vožnji. Znači, ovo bi trebala biti ta navigacija od 5 inča, čisto radi usporedbe za one koje slabo vide, koji slušaju a ne čuju, gledaju a ne vide. Ovo je usporedba 5 i 7 inča, čisto da znate šta možete očekivati zbog veličine ekrana, veličine slova. Ja koristim ovu od 7 zato što mi je možda zgodnije tipkat prstima, međutim nekome se to ne uklapa na motor i onda tu dosta zgodna za navigaciju ispada ova od 5 inča. Ovdje odmah je dakle spojeno na napajanje što ide direktno na bateriju. Znači imamo crnu žicu, sviđa mi se što su oni stavili ovdje osigurač, tamo ga nema, znači ovo mi je jako bitno zato što nam postoji manja vjerovatnost da će nam oštetiti našu bateriju. Ajmo ča vidjeti dalje šta se ovdje nalazi u paketu. Evo nam još jedan kabel za napajanje, šta se napaja preko USB utičnice ili USB punjača. Ovdje također ima USB boost, dakle da mu podigne voltažu zato što radi na manjoj voltaži nego što je sama baterija i jednostavno bez ovoga ne može funkcionirati. Ja i dalje preferiram spajanje direktno na bateriju zato što mi je to nekako sigurnije i onda sam miran, a ovako kad je kiša pa ta USB utičnica to mi sve stoji vanka, nekako nije mi baš uvjerljivo, ali eto čisto da znate da imate i taj način spajanja. Naravno nisu se ništa popravili u smislu ove Pro verzije, dakle i dalje imamo isti nosač kao što smo imali do sada, šta ide na normalni volan, ovaj na slovo U. Znači ovo se skine, zamota se na volan i ovdje gore imamo ovu kapulicu koja se odvidava, skida i tu nam jednostavno dođe ova navigacija, znači nije ništa komplicirano. Zadnji put i nadam se da će to na sljedećim modelima napraviti, čak sam im to i poslao u cijelome review, dakle naknadno što sam im slao mail da im treba nosač i za R motore, gdje na primjer jedna Hayabusa Kawasaki GTR nemaju nosač adekvatan za svoj volan jer jednostavno nemaju ovaj klasični okrugli volan pa da samo možete staviti ovaj klamp i to je to.
Dalje u paketu se nalazi moćni ključ da ovo sve zavidamo. Zamislite vi, ovo sve možete instalirati pomoću ovoga malo ključića. Vjerojatno ću ga izgubiti dok ovo budem sve instalirati. Rezervni osigurač, bez toga ne možemo nigdje, šala mala. Također smo dobili vrijedni imbus ključ. Imbus ključ uvijek svima fali. I malo vidica, možete ovdje vidjeti o čemu se radi. A te vidice služe za... Aha. Ovo nismo vidjeli u onome 700 veličinu, to jest od 7 inča. Ovdje je to malo drugačije, dakle ovdje ga možemo staviti ili na retrovizor ili za nešto tanko. Znači, ajmo reći kao da funkcionira na isti princip. Začepi se i onda se stave matice, dakle na neku tanku šipku, puno manjeg promjera nego što je to volan. Evo ovdje čisto da vidite za usporedbu. I naravno manual, ali kome treba manual? Manual se čita tek kad se nešto zajebe, onda otvaramo manual. A mi ćemo sad bez toga ići ovo montirati na motor i idemo će ovo montirati. Pošto smo mi već stari korisnici CarPuRide-a, već imam cijelu instalaciju spremnu na motoru, tako da sad trenutno ću koristiti ovaj klemp da mogu uhvatiti navigaciju. I već ovdje imam ovaj nosač koji je kupljen dodatno na AliExpressu za R motore koji ide ovdje u trokut. I onda se ovdje još malo ovo raširi. Jednostavno, dakle, ovdje kiša ne prolazi, ima čak i ovu gumicu tako da voda ne može ući. Ovo se začepi. I sada ide klasika, dakle, palimo Bluetooth. I ovdje ulazimo u Android Auto. Evo ga ovdje, dakle CarPuRide. Uparivanje. 800 paše zajedno sa ovim kodom u pari. Google karte zahtijevaju da promijenite lokaciju. Naravno, zaboravili smo upaliti lokaciju. Evo nam naše i lokacije. I sada evo možemo ovdje kliknuti recimo trajektna luka. To nam je sad bez veze Supetar, iako moramo voziti po moru. Znači isto se lipo vidi, doduše dosta manje. Imamo ovdje WhatsApp poruke, dakle nema WhatsApp poruka. Imamo pozive, imamo playlistu od YouTube-a. Također možemo slušati ovdje i glazbu. Ili se možemo vratiti skroz ovdje u glavni meni. U glavnom meniju imamo radar bot, dakle za kamere, YouTube Music, poruke. Također ovdje možemo staviti i prilagoditi. Kod prilagodbe otvaramo na mobitelu aplikaciju i tu možemo dodavati i micati aplikacije, dakle Telegram vijesti i možemo ovdje stavljati kako će nam izgledati ovaj meni. Također nam povlači i sliku sa mobitela, kod mene je to Loris Majcan. Dakle, što se tiče samih korisničkih ovdje stvari, možemo pojačavati, smanjivati svjetlinu. Ja ću vam sada zbog videa staviti ovako da vam ne blišti puno. Možemo također ovdje mijenjati pozadine sučelja. Imamo ovdje equalizer za zvuk, zvuk, medija i glas, kakav će nam biti. Također mountings, što se tiče, imamo kompasa, to je za ove off-road vozače, nadmorsku visinu, tlak. Znači ništa spektakularno, ali ono opet su to nekako dobre stvari koje bi nam mogle poslužiti. U postavkama ovdje imate postavke Wi-Fi-a, System Settings, šifra od Wi-Fi-a, zato što može koristiti Wi-Fi i Bluetooth istovremeno zbog komunikacije. Što se tiče same navigacije, stvar je vrlo jednostavna. Navigacija van uzima vaš internet s mobitela, ne troši vam toliko puno baterija, mobitel se ne pregrijava. Super stvar je što recimo sada ako idete preko granice možete instalirati aplikaciju na mobitel offline karte, pa će vam samim time i ovdje biti karte offline. Ili samo otvorite rutu, ugasite mobilne podatke, a ruta će vam i dalje ostati onakva kako ste i započeli dok ste bili u internet signalu.
Dosta je bilo priče nakon što smo sve ovo montirali i mislim da je vrijeme da idemo se malo provozati s ovom navigacijom da vidimo kakva je ona po cesti, kakva je vidljivost. Najviše me zanima svjetlina po danu. I evo naše navigacije CarPuRide. Sad ćemo vidjeti kako se ovo ponaša. Znači prvo svjetlina na najjače i mogu reći da se dosta dobro vide ikone. I evo nam sada navigacija. Iako je mali ekran, ovo me čak iznenadilo. Dobro, doduše nemam velike prste i tako dalje, ali bi isto volio naglasiti da se dosta dobro i precizno da radi touch. Evo sad ćemo staviti Solin, početak i isto jako lipo se sve vidi. Naravno ovdje možemo slušati glazbu, ali to sada nećemo raditi. Ja sam sebi ipak odlučio zadržati onu od 7 inča, zato što ona od 7 inča mi je nekako preglednija i ne smeta mi toliko na motoru, iako neko ko ne želi baš veliki ekran, ova od 5 inča će mu biti sasvim dovoljna. Isto tako ovdje imamo WhatsApp poruke, nema poruka tijekom ove vožnje, tu su i pozivi i YouTube muzika i karte, međutim također možemo staviti ovako i da tu slušamo glazbu, međutim zbog autorskih prava to ne možemo. Aplikacije kao što su Radar Bot za kamere, Viber, vremenska prognoza, čak i za off-road vozače mi se svidilo što su sada stavili, sad ću vam pokazati, samo da se malo snađem, evo izlaz sada iz ovoga. Znači imamo ovdje nadmorsku visinu gdje se nalazimo i kao i kompas, tako da neko ko vozi nekim šumskim putovima i off-road, mislim da će mu to biti dosta korisno. Ko voli slušat glazbu, naravno ima i dobar ekvilajzer, tako za zvuk da ono ko voli kvalitetan zvuk možete ga podesiti doslovno na masu stvari. Dosta lijep ekranić, najvažnije mi je da se vidi po ovakvom vremenu, to jest kad je jako sunce, jer to zna često biti problem na mobitelima gdje vi morate ono tako reći čorat, a samim time vam mora biti svjetlina na najjače, to puno troši baterija. Meni je mobitel sada evo ovdje, doduše ovoga sad držim tu samo bez veze, inače možete ga spremiti u džep ili nešto tako. Kako ide ovaj motor, to je čudo. Nosač je dosta dobar, ja sam morao kupiti ovaj za tako reći R motor, međutim osim toga dalje nemate apsolutno nikakvih ulaganja i čak mi se pari razlika između ovoga i ove CarPuRide navigacije Pro i one obične, da ova ima malo bolje sučelje, to jest da malo brže funkcionira, a za one koji žele apsolutno sve sa mobitela na ovome možete raditi screen mirror image. Naravno gledanje nekakvih filmova ne treba ni govoriti kako je to glupa ideja. I ovdje naravno za prilagođavanje ako ćete stavljati svoje tako reći ove ikonice neke s mobitela koje vam on automatski ne podesi. Tako da sve u svemu ja sam dosta zadovoljan sa ovom navigacijom. Volio bi da je CarPuRide tu ubacio različite vrste nosača zavisno kome je potreban za koji motor. Svjetlina dobra, sve je dobro.
Najviše mi se sviđa što je možete ugasiti na dugme sa strane, također podržava i memorijsku karticu i tako dalje. Za mene je CarPuRide možda jedan od boljih proizvoda, puno bolji nego recimo onaj drugi. Samo onaj drugi ima prednost što ima kamere za snimanje vožnje, a to vam isto puno znači. Tako da eto, to bi bilo to što se tiče ove navigacije. Stigli smo do odredišta što se kaže i to je to. Vidimo se na sljedećoj recenziji. Pozdrav!